Evo nas u još jednoj epizodi CrowOpsa i danas ćemo ukratko rezimirati ono što smo do sada prošli oko borbenih aviona koji su ponuđeni Hrvatskoj. Dakle, američki F-16 Block 70, švedski Gripen CD, francuski Rafale i izraelski F-16 Barak. Kratko ćemo se podsjetiti njihovih ocjena, sposobnosti i troškova i proći i važnost borbenih aviona uopće. Dakle, prvo i osnovno, nabava višenamjenskih borbenih aviona će dramatično osnažiti Hrvatsku vojsku i Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Nažalost, rat je osnovna postavka ljudske vrste. To je praktično temeljno stanje povijesti i nikakvih par desetljeća mira, pogotovo na tako turbulentnom području kao što je naše balkansko susjedstvo, ne znači da se promijenila neka temeljna postavka ljudske psihe. Nažalost, povijesno gledano, pitanje novih sukoba je pitanje vremena, a ne pitanje hoće li ih biti. A svaki sukob, rat se dakako plaća. Može se plaćati na dva načina. Sada, u miru, može se plaćati novcem, kupovinom oružanih sustava, aviona, tenkova, raketa itd. U ratu, nažalost, kao što je Hrvatska osjetila 1991. prilikom velikosrpske agresije, se pak plaća krvlju. Svaki potrošeni euro danas sutra će spasiti živote i spriječiti razaranja. Podsjetit ću da je izravna ratna šteta velikosrpske agresije veća od 60 milijardi eura. Dakle, svako ulaganje danas koje će spriječiti buduću agresiju, koje će spriječiti prelijevanje nekog budućeg sukoba na hrvatsko tlo, itekako vrijedi uložiti. I zato je vrlo ohrabrujuće znati da u hrvatskoj politici postoji snažan konsenzus o nabavi borbenih aviona. Vodeće stranke su za. Vlada je odlučna da se nabava provede, a sam njezin vrh je intenzivno angažiran oko nabave i što više vrlo, vrlo dobro upoznat sa problematikom borbenog zrakoplovstva općenito, što je izuzetno važno. Čak je i predsjednik Republike za i do te mjere da otvoreno lobira za F-16 Block 70. Te je očito svima jasno da nabava ovaj put mora uspjeti. Ali novi borbeni avioni ne jamče samo sigurnost. Oni će osigurati tehnološki, industrijski i znanstveni razvoj. Omogućit će razvijanje visokotehnološkog sektora, zapošljavanje ljudi u visokotehnološkim zanimanjima, jačanje industrijskih kapaciteta i sposobnosti. Omogućit će povezivanje sa znanstvenim institucijama i fakultetima, što će opet potaknuti tehnološki i znanstveni razvoj, koji je izuzetno važan i mora se iskoristiti u smislu pristupa najsofisticiranijoj vojnoj tehnologiji, a omogućit će i jačanje znanstvenih kapaciteta unutar obrambenog sustava, što je također od izuzetno velikog značaja. Posredno, potaknut će ekonomska ulaganja i rast te strane investicije, jer osnovna pretpostavka za bilo kakve velike, pogotovo industrijske i proizvodne investicije, je jamstvo sigurnosti. A jamstvo sigurnosti može pružiti samo snažna vojska, pogotovo kad govorimo o ovako nestabilnom susjedstvu kako ima Hrvatska. Tu u priču ulazi i naš turizam, koji mora imati snažno jamstvo sigurnosti u slučaju izbijanja sukoba u susjednim državama, kako ta ekonomski važna grana ne bi previše trpjela. Jednostavno, ne postoji racionalni argument kojim se može protiviti nabavi borbenih aviona. A sad prije nego kratko rezimiramo što nam je ponuđeno, samo ću vas pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Ako ste u mogućnosti, možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i PayPala, za što sam linkove stavio u opis videa. Dakle, što je sve na stolu? SAD su nam ponudile izvanredne F-16 Block 70, jedan od dva tehnološki najnaprednija aviona koja su nam ponuđena i koji su zapravo 4,5. generacije. Block 70 koristi tehnologiju razvijenu za F-35 i riječ je o doista izvanrednom borbenom stroju te jednom od najsofisticiranijih borbenih aviona na svijetu. No isto tako, Block 70 je i daleko najskuplji od svih kandidata. Ukupna ponuda se kreće oko 1,8 milijardi dolara, što je gotovo dvostruko od ostalih ponuda, dok bi cijena sata naleta vjerojatno bila negdje oko 20.000 dolara po satu. Istovremeno bi se jačalo važno partnerstvo sa Sjedinjenim Državama, koje su se pokazale kao važan saveznik Hrvatske i Hrvatske vojske i kada je bilo vrlo teško, tako da je to jedno savezništvo koje itekako treba održavati. Block 70 je inače dobio ocjenu od 7,6. U kategoriji novih aviona su također i švedski Gripeni CD.
No, nije riječ o novim avionima, nego o nečemu što bi se složilo od preostalih dijelova koji su na skladištu. Naravno, takav pokušaj pražnjenja skladišta na grbači Hrvatske bi već sam po sebi bio uvredljiv. No činjenica da Švedska uopće nije ni ponudila Gripen EF svjedoči jednoj fantastičnoj bahatosti s njihove strane. Sam Gripen CD je tehnološki napredan avion, ali je krajnje podkapacitiran i k tome nema apsolutno nikakve razvojne perspektive ni tehnološke budućnosti, zato jer je sav razvoj prebačen na daleko napredniji Gripen EF, što je standard na koji se verzija CD jednostavno ne može dovesti. No, možda mu je najveća nesreća upravo to što ga se nudi na takav bezobrazan način i još po toliko frapantnoj cijeni. Naime, nabavni paket Gripena koštao bi oko 1 milijardu eura, a operativni troškovi bili bi veći od nevjerojatnih 20.000 eura, što bi ga učinilo operativno najskupljim od svih ponuđenih aviona sa daleko najslabijim sposobnostima. Nikako nemojte nasjedati na Sabovu propagandu o 4.700 dolara po satu naleta. Tako da se logično postavlja pitanje što se dobiva za takav enormni novac. Pa jačanje odnosa sa globalno-političkim marginalnom Švedskom, što ju ipak ne sprječava da gura svoje političke prste gdje im uistinu nije mjesto. Samo u svibnju prošle godine Mađarska je morala zaprijetiti Švedskoj da ukoliko joj se ne prestane petljati unutarnju politiku, da će Mađarska zamijeniti svoje Gripene sa F-16 ili F-35. Naime, Švedska joj je držala prodike o feminizmu, multikulturalnosti, slobodi medija i sl. Možemo onda samo zamisliti kakva bi bila u nekoj složenijoj situaciji ili čak sukobu. Zapravo ne moramo ni zamišljati, kad je Hrvatskoj bilo najpotrebnije u doba Domovinskog rata, Švedska je pod vodstvom notornog Karla Bildta, koji je i dalje vrlo utjecajan, držala čvrsto stranu velikosrpske agresije. Odbila je suradnju sa Hrvatskom glede raketa RBS-15, uz obrazloženje da je ugovor potpisan s Jugoslavijom, a ne s Hrvatskom. Što ne samo da govori o dubokoj amoralnosti, nego pokazuje jedno političko sljepilo. Netko tko nije u stanju prepoznati da je došlo do tektonskih geopolitičkih promjena i da mu se izvorna mušterija dezintegrirala, te da bi shodno tome trebao zauzeti novu poziciju, zaista nije neki dugoročan partner. No, čak i ako zanemarimo sve te utege koje je Švedska stavila Gripenu oko vrata, on je najslabiji avion i dobio je ocjenu od svega 5,1. Francuska je pak ponudila rabljene Rafale CB na standardu F3R. Riječ je o definitivno najmoćnijem avionu koji je Hrvatskoj ponuđen, također 4,5. Generacije kao i F-16 Block 70, koji ima daleko najveću nosivost, daleko najveći dolet, jedini je sa značajnim stealth karakteristikama, ima izuzetno napredne senzore, kao i sustave za elektroničko ratovanje. Totalni paket koštao bi oko 1 milijardu eura, a trošak sata naleta kretao bi se između 16 i 19 tisuća eura. Nabava Rafala značila bi znatno jačanje odnosa s jednom od najsnažnijih članica Europske unije, te jedinom preostalom nuklearnom silom u Uniji. A Francuska je jednako tako i ključna članica NATO-a, te kao i Sjedinjene Države ima trajno mjesto u Vijeću sigurnosti UN-a. Kao borbeno najmoćniji avion, Rafale je dobio ocjenu od 9,8. I na kraju imamo i ponudu za F-16 Barak. No u ovom slučaju riječ je o zapravo potpunoj amerikanizaciji ovih aviona. Sva izraelska avionika bila bi izvađena i zamijenjena sa aktualnim standardima, što bi te avione dovelo na razinu bloka 50 američkog ratnog zrakoplovstva. To su svakako vrlo moćni i sposobni borbeni avioni, no cijeli postupak potpune zamjene avionike uz potrebno produljenje životnog vijeka bi bio vrlo, vrlo skup, tako da bi njihova cijena bila negdje oko 1 milijardu dolara za cjelokupni paket, a onda bi po satu naleta ponovno odgovarala cijeni sata naleta bloka 50 u američkom ratnom zrakoplovstvu, te bi cijena sata naleta iznosila oko 20.000 dolara. Budući da je praktično riječ o američkoj ponudi na izraelskim zmajevima, ona bi omogućila jačanje odnosa i sa Sjedinjenim Državama i s Izraelom, s kojim Hrvatska i onako ima važnu obrambenu suradnju koju svakako treba i dalje jačati. Sveukupno, ova varijanta F-16 je dobila ocjenu 7,3. Što odabrati? To je izuzetno složena politička, vojna, gospodarska odluka, no definitivno najmoćniji kandidat je francuski Rafale. F-16 Block 70 na istoj je tehnološkoj razini, te je također izuzetno ubojit avion. Dok je nova konfiguracija F-16 Baraka u Block 70 verziji, dakle, tek neznatno manjih mogućnosti.
jedini koji je u cijeloj priči krajnje podkapacitiran je švedski Gripen, koji odaje dojam kao da je zalutao u društvo u kojemu zaista nije mjesto. Ovo je moje mišljenje, a zanima me i vaše. Recite mi u komentarima i svakako glasajte na mom kanalu na stranici zajednice gdje je postavljena anketa. Hvala na gledanju.